Evo sa nama je novi trener Hrvatskog nogometnog športskog kluba Moslavina, gospodin Marijan Dužić. Čestitamo na današnjoj pobjedi. Jedan kratak osvrt na današnju utakmicu i kratko ako nam možete reći koliko ste zadovoljni s onim što ste zatekli i onime što nas čeka. Dakle, pred nama su kvalifikacije. Možemo reći možda i nezahvalna uloga u zadnje 4 kola uvidjeti kakvo je stanje ekipe, pa dakle možemo jedan osvrt na utakmicu i na ono što nas čeka u sljedeća 4 kola i samim kvalifikacijama. Pa gledajte, osvrt na utakmicu, ja sam izuzetno zadovoljan s našim igračima. Dali su svoj maksimum, tražili smo poznavajući protivnika da je neugodan, s tim što je to i gradski nekakav derbi. Oni su dali normalno svoj maksimum. Ali smo mi odgovorili, postavili smo se tako da igramo napadački. Tako ću tražiti igru od svoje momčade, da igramo napadački, da igramo u oba smjera. Kao što je to danas i bilo, stvarno mogu reći da dugo joj već nisam gledao da su igrali ovak od noge do noge, smanjili dodire, trčali, jedan za drugog su borili se i stvarno što se tiče današnje utakmice ja sam izuzetno zadovoljan sa svojim igračima. Što se tiče kvalifikacija, gledajte, ne znam s kim budemo igrali, ali pripremat ćemo se što u kratkom roku, nemamo puno vremena za pripremiti. Ali... Što se tiče znači, samog igračkog kadra, evo danas smo imali prilike vidjeti neke igrače nakon duže vremena, bilo tu znači starijih koji su pomogli ovim mlađima i vidi se tu pomak u ekipi. Znači, da li se to radi o tom kostu, znači na kojem će se bazirati ekipe za nastavak? Pa gledajte, ja ću tražiti da imam kostur ekipe, znači od ovih malo pomiješano, recimo starije, iskusnije i mlade. Ovi mladi su danas uz ove starije stvarno dali svoj maksimum. Ovi stariji su bili korektni, pomagali mlađim igračima. Stvarno ja danas mogu biti zadovoljan sa igrom. A i tako i što se tiče kvalifikacija, mi danas isto smo se pripremali za te kvalifikacije na jedan način, jer je prvenstvo već, oni su riješili prvenstvo, jel prvi su. Mi smo se posložili tako da tako ćemo igrati u kvalifikacijama, znači borbeno, agresivno, napadački. Evo. Hvala još jednom i čestitke i želim vam puno sreće u ime cijelog Hrvatskog nogometnog športskog kluba Moslavine, naše web stranice i našeg Facebook profila. Hvala svima na i upravi što su mi dali povjerenje. Meni je izuzetno drago što sam tu i hvala vama.